Branko? Branko treba ženu. A dobar je čovječe, vidi kako izgleda. Ko će se ženi sa Brankom večeras? Ko će se ženi sa Brankom? Čekaj! Ako ideš, čekaj, Branko je dobar. Ako ideš u kino, ti Branko, ako pluješ kukuruz, on će te kupi još i neće vikat. Dobar čovjek je. Kako se zoveš? Zorica! Kako ona se zove? Zorica! Kako on se zove? Zorice? Čekaj, dođi ovdje. Kao ja kapitan hrvatski triki tim, ima zakon, ja mogu se ženiti ljudi. Zorica, je voliš Branko? Volim. Hoćete uvijek biti skupa? Hoćemo. Branko, jel voliš Zoricu? Volim. Hoće uvijek biti skupa? Hoćemo. Kao ja hrvatski triki timu, čekajte. Znači, lijepu pismu.